ka Hrvatskoj zadovoljnih radnika. Poštovane dame i gospodo, cijenjeni uzvanici, pozdravljam vas u ime grada Zagreba povodom obilježavanja Međunarodnog praznika rada. Praznik rada u tvornici sam je svojim nazivom kao da nam prenosi neke davne poruke iz prošlosti kada je radnik započeo svoju borbu za dostojanstveni život od svog rada. Grad Zagreb, vezano za ovaj početni dio vaših govora, će poticati i zagovarati kolektivno pregovaranje i slobodu sindikalnog udruživanja. Ta prava ne smiju nikad biti ugrožena, niti doći bilo kakvo u pitanje. Neovisno o tome hoće li se naša mišljenja sa sindikatima u pojedinim temama razlaziti. Uvijek ćemo biti i moramo biti otvoreni za socijalni dijalog i mogu se složiti da je to dijaloga, a posebice socijalnog dijaloga treba biti više. Ono što mogu isto tako reći vezano za prava radnika, a vezano za grad Zagreb i Zagrebački holding, jest da je cilj ove vlasti dokinuti rad agencijski u Zagrebačkom holdingu posebice, jer znamo isto tako vrlo dobro da po tim nesigurnim oblicima rada Hrvatska je u samom vrhu Europske unije. Posebice kad govorimo o agencijskom radu, ali i kad govorimo o zlouporabi rada na određeno vrijeme. Tako da i u tom smislu, što se tiče gradske uprave, što se tiče gradskih ustanova i što se tiče gradskih poduzeća, uključujući Zagrebački holding, naš cilj je doista da se on koristi isključivo za onu zakonsku svrhu koju je i napravljen, a ne za prikriveno dugoročno zapošljavanje i onda da se ugovori na određeno vrijeme produžuju godinama i godinama. Osobita mi je čast u ime Vlade Republike Hrvatske i u svoje osobno ime pozdraviti sve sudionike ovogodišnjeg tradicionalnog obilježavanja Međunarodnog praznika rada u Tvornici kulture. Neovisno o nekim davnim događajima u kojima su radnici izborili pravo na dostojan radni život, duboko sam svjestan da su sva ova osnovna i Ustavom Republike Hrvatske zajamčena socijalna prava stalno i uvijek iznova, pa tako i u današnje vrijeme još uvijek izazov. Danas su zahtjevi tržišta rada uvelike drugačiji. Digitalizacija i brzo razvijajuća tehnologija koje generiraju nove rizike na radnom mjestu stavili su pred nas nove izazove, a i težnja za boljim radnim i socijalnim statusom radnika konstantna. Podsjećam, ujedno da je kvalitetnije uređenje radnih i socijalnih prava dio programa ove vlade, koja svoje politike usmjerava na usklađivanje tržišta rada sa novim okolnostima u gospodarstvu i izazovima novog vremena. Za početak, riječ ohrabrenja, mada to na kraju nije trebalo, predsjednice sekcije mladih, oni koji nemaju treme nisu normalni. S vremenom to izgubiš i postaneš u stvari lošiji čovjek, na primjer ja i svi mi. Ali kad sam počinio, imao sam tremu, to je normalno. Dakle, tremu nemaju opasne tipa. Već je. Danas raditi ovaj posao je užasno teško, baš posao. Jedna od prvih krilatica koju sam ja čuo i koristio u svom radnom, mladim političkim danima je bio prijevod laborističke krilatice iz ranih 90-ih, poštena plaća za pošten rad. Decent pay for decent work, najmosno. I to sam pokušavao prodati u prvim programima SDP-a, stranke u kojoj sam tad bio aktivan, a kasnije i predsjednik. I to je nekako leglo, međutim, toliko toga se među vremenom promijenilo da vam danas, u stvari, ne bi bio u koži. Ima tu užasno težak posao. Stranke koje su nastale na europskoj ljevici i koje nestaju. To je svršeno vrijeme. Engleski laboristi, britanski laboristi, su sindikalna stranka. Na način koji kod nas nikada nije postojao, ni u vrijeme socijalizma. To je stranka čije članstvo je uglavnom bilo sindikalno, elita ne, a da su i mnogi pripadnici elite bili sindikalci u britanskom parlamentu. Sindikalno članstvo je organizacija birala vodstvo stranke i to tako do nedavno. I u Njemačkoj, i u Švedskoj. Ne znam jeste li znali da je bivši švedski premijer donedavno Löfven u stvari varilac po zanimanju. I da je bio sindikalni lider. Još do nedavno nije završio fakultet. Nije nikad studirao. Ne bi se rekao, ali činjenica. Vama je danas, kao sindikatu koji se prvenstveno bavi radnicima u privatnom sektoru, teško je prepoznati protivnika.
On je fluidan, ambivalentan, raspršen, kao spektar zraka. Nekad su to bili veliki sustavi na radničkoj cesti. Nema toga više danas. Ja nisam sklon kritiziranju vlade kao obaveznoj stilskoj figuri, bio sam predsjednik vlade i znam koliko je to teško, meni je bilo grozno teško jer je tad novac bilo što se skupio. Kamate su bile ogromne, to naprosto bilo nemoguće. Neke stvari si morao raditi. Ali svaka vlada u stvari želi zadovoljiti birača. I dala bi plaću od 1500 eura u javnom i državnom sektoru tek tako da se riješi problema. Nažalost, život je malo kompliciraniji. I kao što je rekao gospodin Novosel, glavni jedini problem je u stvari provedba. Provedba je jedini problem. Hrvatski zakoni su, pardon, porezi, to je nekakvom europskom prosjeku. Porez na dobit je mali. To je ono što opterećuje poslodavca koji radi s dobiti. On je 12, 18%. Porez na dividendu zaboravite, mislim, taj porez stimulira poduzetnika da novac drža u sustavu, da zapošljava, da ulaže u tehnologiju. Ne može se tu puno toga promijeniti. Američki porezi su još uvijek, a jučer su bili viši od naših. Doprinosi, doprinos za zdravstvo, doprinos za mirovinsko, to su doprinosi koji moraju postojati u bruto plaći, bruto 1 i bruto 2, jer u protivnom sve će se raspasti. Dakle, oni će izgubiti svaku sigurnost. Kad gledate okvir, Hrvatska je u okviru. Problem je politike, ne stranačke politike, nego politike provedbe onoga što piše na papiru. Sudovi, inspektorati. Inspektorat vodi u ovom trenutku totalno stranačka osoba. To moram reći. Totalno stranačka osoba. U moje vrijeme nije. Niti su ravnatelji bolnice bili stranačka osoba. To je lako provjerljivo. Možda i jedan, dvojica u cijeloj Hrvatskoj. Ne više. Prema tome, osim ovoga što sam rekao, vladu neću napadati jer znam da bi se vlada najradije izvukla i dala svima plaću 1500 eura da se može baviti drugim stvarima. Nemate nužno neprijatelja u vladi. Moja prijatelja, moram se sad tako orijentirati, ja nisam bio predmet utjecaja pritiska privatnih poslodavaca kada su u pitanju radna prava i smanjenje radnih prava ovih radnika. Oni nisu imali pristupa do toga. Osim možda jednog koji mi je prijatelj iz djetinjstva, ali to je jedna firma. Nisu imali pristupa, jer je Todorić nije imao pristupa. To ne znači naravno da je sve bilo dobro. Puno toga nije bilo dobro. Recimo, neke stvari smo napravili krivo oko tog privremenog zapošljavanja. Možda je to dalo poticaja dalje za prekarne oblike i vrste rada. Šta ja znam. Namjera je bilo dobro. Ono što sad vidim kao opasnost, a ne možete to iskorijeniti ovim sindikalnim radom, je inflacija. Jer inflacija udara ove koji žele plaće. Točka, kraj priče. To je ogromna većina ljudi. Ogromna većina radi u privatnom sektoru, ne u javnom državi. To je manje od 300 tisuća ljudi, ostatak radi u privatnom sektoru. Ti ljudi žive od plaća. Liderica sekcije mladih to ne pameti. Jer inflacija je u Hrvatskoj nestala 93. na 4. Rukom odnesena. Međutim, ja pamtim dulje. Ja pamtim 70. i 80. kad je inflacija bila naprosto stil života, a krajem 80. je bila pošast. Kad si gledao da svakih 50 ili 100 maraka negdje sprtljaš, spremiš u džep, promijeniš, jer je novac propada, to je nestalo. Zapadne države su imale taj problem također, ali na niže razine, to se sad vraća. Zašto? Niko nema točan odgovor. Možda zbog ovog epidemijske krize i politike štampanja novca u jednoj velikoj mjeri stvari, dakle pokrivanja troškova, fiat novce, novce koje u stvari iz primarne emisije, nedostupno, dakle ne štampani novac. Ako je to tako, daj Bože da je, to znači da je fenomen kratkoročan i da će brzo nestati. To je takozvana tranzicijska inflacija. Ako je stalna, to je problem. To je problem i to će udariti po džepovima ljudi koji žive od plaća, koji su uvijek male. Ja se sjećam u djetinjstvu, mi smo živjeli dobro, ali roditelji su živjeli od plaća. Ali ni plaću mog oca koja je bila dobra, u deflaciji nisam mogao zaštititi. Inače, ja sam spavao sa bratom u sobi, imali smo 4 sobe stanu, tretirali smo za moje 25. godine. To je dobro za odgoj. Dakle, inflacija, ozbiljno problem. Uvijek su ti koji su malo više zarađivali, to znam, iz 80-ih socijalizma, kada je bilo sve državno vlasništvo, uvijek si vidio točno
da se bolje oblače, da imaju više novaca, da voze nešto bolje auto, da imaju skuplje cipele. Oni čiji roditelji su imali nekakve dodatne izvore prihoda ili imaju privatnici. Što vlada tu može učiniti? Ne znam, ne prozivam je, imam drugih prostora i razloga da to radim, ali kad je u pitanju ovo, mislim da ova vlada pomalo štreberski, što smatram dobro, nastavila jednu politiku koju smo vodili i mi, nismo provodili porezne reforme, mislim smanjenje nekih stopa poreza nije reforma. Reforma je recimo prelazak na linearnu, jedinstvenu poreznu stopu za sve, to imaju neke države istočne Europe, protiv toga bi se borio oružjem ako treba, jer to je doslovno sustav za bogate. To nije socijalno osjetljiv sustav. Na kraju krajeva neka ga onda primjenje Amerikanci, Njemci, Francuzi i Englezi. Tamo tog nema. Imate to u Estoniji, Rusiji, tamo gdje su razlike ogromne među ljudima. Mi nismo takvo društvo, ali možda sam malo Estoniju nepravedno tu ugurao, ali neki drugi. Dakle, to su ta brza, kratka rješenja. Svi plaćaju isti porez. Pa ne može da se neko koji ima puno više mora platiti apsolutno i relativno više poreza. A prosto mora platiti. Pa to je Amerika imala do prije 30-40 godina. Nisam profesor, ali mislim, moram podsjetiti, dakle, najviša marginalna stopa poreza na plaću ili na dohodak u Americi je 70. godina bila 80%. 85%. To znači, ako si zarađivao, recimo, preko 500.000 dolara, to je tad bio velik novac, da je sve iznad tog iznosa država uzimala preko 80%, a tog nema u Sovjetskom savezu. To je isto zapad u kojem mi živimo i pripadamo. Dakle, skoro sve je već viđeno. Ja mislim da je postojeći hrvatski model, kada je u pitanju okvir propisa, ok. Na vama je da se teško borite sa privatnim sektorom, jer nekad se zna, udariš na portu. Croatia, Katran, Kromos, Kutelin, ovo, ono. Sad, lijepo, to je hibridni rat. Ovo što vi vodite je hibridni rat. To nema teške artiljerije. To su sredstva, malo oružje, lako oružje, komandoske akcije. I zato je moj respekt zbog toga. I to je u principu sve što sam htio reći. Hrvatski se kaže... Hrvatski se naravno veli svibanj. Međutim, praznik je 1. maj. Ili u Dalmaciji 1. maja. Sretno 1. maja.